Naša udruga je osnovana 15. lipnja 2022. godine. Do sada smo radili mnoge edukacije za medicinsko osoblje i liječnike, roditelje, privremeno rođene djece kao i sve ostale građane. Ove godine smo znači odlučili da održimo prvu memorijalnu utrku za našu palčicu Anu, koja je prošle godine znači preminula nakon 7 dana života. Utrka će znači biti održana 25.7. u 19 sati, podijeljena u 5 kategorija, također će biti i pozijada za bebe. Da pozdravimo sve roditelje koji su, jel, možda koji su imali priliku i susret se sa istim ovim mojim slučajem koje ja imam. Nažalost, tako je. Volila bi isto da dođu i svi roditelji, ne samo prijevremeno rođeni bebe, znači ne samo roditelji koji se prijevremeno rodili djecu, već sva djeca da se okupi da održi taj počast toj bebi koja je imala samo 7 dana. Niz je projekata koje mi podržavamo ispred općine Novi Travnik, niz je aktivnosti javnih poziva, kao što je naravno potpore podsticaj kulturi kroz lotu metodologiju, ali naravno i kroz one projekte koji se pojave kao ad hoc organizacije određenih manifestacija koje su bitne i značajne za određenu strukturu društva. Mi prepoznajemo važnost takvih projekata i dajemo potporu, kao što je naravno i ovaj projekat organizacije ove udruge.